Digneš se visoko i zvjezdani dosegneš sjaj, tad letiš kamo želiš, jer već si pravi zmaj. Tad letimo visoko, raširenih krila, jer nismo više zmajčeki od papira, a stvarno silu želiš da letaju iz raje i bez vjetra u leđa samo nebo grani kraje. I bez vjetra u leđa samo nebo grani kraje. Poštovani slušatelji, u uvodu u našu emisiju bila je pjesma Zmajčeki koju je Zbor Moderato Osnovne škole Središće snimio u suradnji sa Anom Rusner, Markom Duvnjakom i djecom iz udruge Mali Zmaj. Isto tako je snimljeni spot za istu pjesmu na zagrebačkom Bundeku, autor je Pavo Tudik, a sve kako bi potaknuli međuvršnjačku empatiju. Mislim da je bio ovo odličan uvod za našu emisiju, a moji su sugovornici profesorica Katarina Kaležić-Golac, ona je profesorica glazbene kulture i voditeljica Zbora Moderato Osnovne škole Središće. Dobar vam dan. Dobar dan i vama i slušateljima. I s nama je također gospodin Ivan Hamunajec, socijalni radnik iz udruge Mali Zmaj. Dobar dan i vama. Dobar dan. Evo profesorice Kaležić-Golac, da čujemo odmah koji je zapravo bio motiv i za ovu pjesmu i za snimanje spota. Djeca su odlična, evo čuli smo kako su to lijepo otpjevali, ali moramo reći nisu bili tu samo djeca iz Zbora Moderato koji vi vodite, nego i djeca o kojoj zapravo na neki način možemo tako reći skrbi udruga Mali Zmaj koju će nam evo za koju minutu predstaviti gospodin Hamunajec. Ma tako je. Zapravo spot smo snimali iz razloga, ja sam zapravo to pokrenula radi toga da potaknemo vršnjačku empatiju, odnosno da našoj djeci školskoj približimo i drugu djecu i da kod njih razvijemo tu vršnjačku empatiju. Znači da se oni zajedno podruže i da zapravo iz prve ruke vide kako je i što je i da se ta djeca ne razlikuju ni po čemu od njih, nego da su isti kao i oni, samo su im možda mogućnosti, financijske mogućnosti malo drugačije. Zato se zapravo udruga, gospodine Hamunajec, i udruga Mali Zmaj i brine o djeci, odnosno traži i sponzore, donatore koji će na neki način financijski pomoći tu djecu. Evo da čujemo, to je gotovo 500 djece o kojima vi skrbite, da čujemo o koje se djeci radi i vjerojatno će slušateljima biti zanimljivo ako se žele uključiti na koji način je to moguće. Dakle, mi brinemo za djecu i koje dolaze iz obitelji slabijeg socioekonomskog statusa. Oni se kod nas prijavljuju ili samoinicijativno ili neki puta ih proslijede centri za socijalnu skrb, ali također surađujemo i sa nekoliko sigurnih kuća. Dakle, brinemo i za neku djecu koja su smještena tamo sa majkama. Svako ko želi pomoći djeci uz nas može to učiniti pomoću donacija.
primamo dakle donacije odjeće, obuće, igračaka i slično, ali također može biti i donator na više različitih načina. Može biti donator, odnosno sponzor nekom djetetu pri Božiću, rođendanu, Uskrsu ili kad je recimo nabava školskog pribora za novu školsku godinu, a također i u novčanom obliku jer imamo neku djecu čije obitelji ne mogu priuštiti troškove za izvanškolske aktivnosti, za školski obrok, možda nekakvi medicinski troškovi. Tu uvijek isto tražimo nekog voljnog donatora koji je voljan pomoći djetetu. Ima i ta aktivnost Mali zmaj na moru, to je isto zanimljivo, evo da se djeci omogući da odu na jedno ljetovanje, ipak kad se radi o djeci slabijeg imovnog stanja, sigurno da im možda i roditelji ili ako nemaju roditelje ne mogu to priuštiti, pa da djeca ipak na 10 dana, ne tjedan dana osjete malo to žitka mora. Da, mnogo naših korisnika zapravo prije nikad nije ni bilo na moru, osim kada su krenuli sa nama. Tako da to vidjeti kako prvi put imaju taj susret neki sa morem i kako se ih zabave svake godine. Evo ove godine imamo za sad 4 osigurane grupe, imamo ne znam koliko, oko 60-ak, možda i više djece koje ih vodimo na put sa nama i tu putujemo i mi djelatnici sa njima, ali također i volonteri da djeca imaju svu potrebnu pažnju. Da. Zapravo, profesorice Kalažić-Golac, i vi ste na neki način volonter, da tako kažemo, koji puno toga čini za ovu udrugu. Uključili ste se, već ste imali zapravo isto tako jedan spot, jednu pjesmu koja je htjela zapravo ponovno pokazati da sva ta djeca treba biti zajedno, da tih razlika, da se nekako premoste zapravo te razlike. Evo, zanimljivo mi je bilo kad ste rekli da ste htjeli da sva djeca, koji su snimali ovaj spot za Zmajčeke, budu u istoj odjeći. Istina, ma zapravo htjela bih reći da je potpuno drugačije kad vi djeci pričate o nečemu, a drugačije je kad oni to iskuse sami. Znači, sama priča o tome, mi jesmo za Svetog Nikolu smo recimo kao škola skupljali slatkiše i nekakve igračkice za djecu iz udruge Mali zmaj i sva djeca su to znala i svi su se stvarno odazvali i sakupili smo jako puno toga. Međutim, ovo je bila skroz druga priča. Znači, oni su bili upoznati sa svime što radi udruga Mali zmaj, sa djecom iz udruge Mali zmaj i kad su došli snimati spot, onda je to drugačije, ipak je to iskustveno. A spot prije je bio sa djecom iz Centra za rehabilitaciju. Isto tako, tome zapravo prethodi velika priprema djece. Jer djeca sama po sebi zapravo ne znaju kako bi pristupili, pa ponekad to bude možda neprimjereno, ali ne iz nikakve loše namjere, nego iz neznanja. Da, jasno, ali nisu se družili. Nisu upoznati, ne znaju da to uopće postoji, tako da. Evo, to je jedan od načina na koji najbolje možemo kod djece razviti empatiju i od njih stvoriti ljude koji će u budućnosti pomagati i zapravo činiti ovaj naš svijet ljepšim. Jasno. Evo, svi možemo zapravo pridonijeti tome, svako na svoj način, nikad ne treba odustati, nikad nije kasno da se pomogne svakome, pogotovo u nevolji, tko je u nevolji. U ovom projektu su sudjelovali i Ana Rucner i Marko Duvnjak. Naša poznata glazbenica Ana Rucner dala je svoj doprinos ne samo sviranjem, nego i pjevanjem. Čuli smo je evo u ovoj pjesmi Zmajčeki. Pa evo, predlažem da poslušamo. Ana Rucner nije nam se mogla danas pridružiti uživo emisiji zbog svog koncerta, ali snimila sam je prije same emisije, pa da poslušamo i nju i njezine motive za sudjelovanje. Pa otkud uopće početi na ovakvu jednu prekrasnu i zapravo posebnu temu, a to su djeca. Sa Katarinom sam već snimala i gospodin Pavo Tudik je napisao, autor je prve pjesme Svi smo mi isti, sad ovih prekrasne Zmajčeke smo svirali i otpjevali. I općenito je sa djecom biti u društvu veliki dar. Ja sam i sama majka, pa još posebno gledam na djecu emotivno jako, ali i da nisam bi ovako pričala, zato što na kraju krajeva budućnost ovog svijeta je na toj djeci i moramo ih učiti ravnopravnosti u smislu da su svi jednaki, bez obzira odakle dolaze, na imovinsku situaciju u kojoj se možda nalaze. Jer djeca su danas i kad osjetljiva su i nekad neko nekog uvrijedi, a da nije svjestan da ga uvrijedi. Zato se tim mališanima mora od malena zapravo postavljati jedan temelj toga da su zapravo svi jednaki, jednako važni, vrijedni, unikatni, da se podržavaju. I ta pjesma je upravo priča o tome. I cijela ta poruka je upravo takva.
Znači svi smo jednaki, svi smo važni bez obzira na nekako imovinsko stanje ili podrijetlo ili ne znam, bilo koji takav primjer i zapravo o tome pjevamo. A što je najljepše nego glazbom i pjesmom prenijeti poruku koja može doći do mnogih srdašca. Stvarno se malena mora učiti poštovanju. To je jako bitno i to je cijela priča oko toga. A meni je drago biti dio takvog projekta i uvijek ću podržavati, pogotovo glazbom jer sam glazbenik i puno radim s djecom i predajem violončelo i eto, našla sam se u tome kao doma. Spot je evo baš prekrasan, zrači tom jednom dječjom radošću, veseljem, razigranošću. Vi ste se isto odlično uklopili i isto tako gospodin koji svira, Marko Duvnjak, na Zagrebačkom Pundeku spomenut ćemo, snimano je. Sve je zapravo u jednom znaku zaista da i djeca iz zbora Moderato i djeca koja su im se pridružila, za koje skrbi udruga Mali Zmaj, odnosno njihovi donatori, zaista onako odaslalo jednu poruku. Mislim da bi trebalo češće o takvim stvarima govoriti, da nisu uvijek samo u prvom planu, da ih tako nazovemo te tamne, crne teme, naravno o njima moramo govoriti kad se dogode, ali ipak bi trebali više možda naglasak staviti na ovakve poruke i na ovakve projekte u kojim ste evo i vi sudjelovali. Pa apsolutno, vi kad dođete na, recimo mi kad smo snimali, Marko i ja, na Bundeku s djecom, prvo smo se dogovorili, imamo svi traperice bijele majice, super, to je onako, da budemo svi usklađeni. Drugo, kad vidiš tu djecu, njih je bilo 30-ak, sad ću reći, svi su jednaki, svi su slatki, svi su posebni, ti ne znaš ko je iz udruge, ko je iz zbora, iz osnovne škole, središće i to nije ni važno. Na kraju krajeva, evo i Marko Duvnjak, baš lijepo da nam se pridružio, isto radi jako puno sa malim bubnjarima, predaje, jako lijepo zna s djecom i mislim da mi nekako malo stariji danas, ozbiljniji i glazbenici, možemo podržati takve mališane upravo na ovakav jedan način, pozitivan, da se tu ne vidi razlika, jer zapravo razlike niti nema. A udruga Mali Zmaj radi odličan posao i jako lijepo skrbi, pozitivnom energijom zapravo vodi te male klince, obitelji, to je onako jedan veliki, evo, s moje strane plus, hvala im za to i čestitke na ovako lijepom uspješnom projektu. Evo, čuli smo u našem dnevnom ritmu, bila je ovo Ana Rusner, naša poznata glazbenica. Zadovoljstvo mi je da se i ona mogla uključiti, barem kratko s kojom minutom razgovora, da čujemo kako je ona doživjela ovo sudjelovanje. Vi surađujete s njom, profesorice, evo, ona se, kažete, uvijek rado odazove, ali nije samo Ana Rusner kao glazbenica ta koja prepoznaje, ali lijepo je da se odazvala, ne? Jako je lijepo da se odazvala. Ja sam s Anom stupila u kontakt za prošlo snimanje spota i odmah je pristala i rekla uvijek zovite kad treba i uvijek je tu za djecu i stvarno, evo, velika joj hvala, jer zapravo da je bez nje i bez Marka bio snimljen spot, možda i ne bi bilo interesa javnosti za tim toliko koliko sad, s obzirom da su nam se oni priključili, dobilo je na nekakvoj, ajmo reći, težini taj spot. I vidljivosti. I vidljivosti, tako je, gledljivosti. Da, jer ipak i djeca kad čuju za poznate glazbenike da su se pridružili, da sudjeluju u tome, pa i svi ostali koji su željni pomoći. Evo još ćemo gospodina iz udruge Mali Zmaj pitati, gospodin Hamunajec, na koji način evo još možemo reći da se ta pomoć može prikupljati, da se može organizirati. Da li je bitno kad ovako poznate osobe, ličnosti iz javnog života se uključe, koliko to zapravo vama pomaže? Slažem se da je apsolutno važno. Mi odrasli smo tu zapravo da vodimo djecu i da im budemo uzor. A naravno slavne osobe su nekako najveći svjetionici u našem društvu, jer sva djeca znaju za Anu Rusner i za te slavne osobe koje oni poštuju, bilo radi glazbe ili radi nekakvih njihovih drugih aktivnosti. Da, i onda kad ovakve poruke pošalju, naravno da imaju odjeka, jel? Tako je. I ako već vide uzora u nekoj slavnoj osobi, a vidi da im taj uzor želi pomoći drugima, želi doprinositi društvu, naravno da onda i djecu to potakne da i oni razviju više svijest o tome. Rad vaše udruge je zaista vrlo odgovoran. Evo, spomenuli smo, to je 500 djece i 180 obitelji. To je zaista velik broj djece o kojima se treba stalno voditi briga, da li imaju za školu, spomenuli ste gdje se sve zapravo te aktivnosti odvijaju, ali velika je to odgovornost. Sigurno da je tu pomoć
i potrebna od svih nas. Pogotovo onih donatora koji mogu biti trajni sponzori, rekli ste, ne? Naravno. Mi smo udruga koja se prvenstveno financira donacijama, dakle uz pomoć donatora. I jedna od stvari koju volim baš na tom poslu u Malom Zmaju je baš vidjeti koliko je ljudi spremno pomoći i izaći u susret i osigurati se u redu. Ja želim nekom djetetu kupiti rođendanski poklon, na primjer, jer znam da mu obitelj ne može priuštiti. Ja želim nekom djetetu priuštiti da ima topli obrok u školi, da mu roditelji mogu financirati pokaz do škole, na primjer. Svaka dobra namjera, bilo da će neko doći kod nas, na primjer, volontirati ili se odlučiti biti trajni donator nekom djetetu za nekakvu aktivnost ili za nešto što je potrebno. Ili... Da li može i upoznat to dijete onda? Ko ne brine ili to... Mi moramo poštivati privatnost naših korisnika. Recimo kada i objavljujemo rođendane djece, mi napišemo ime, ali mi koristimo korisničke šifre. Dakle, prezime, adresu, takve podatke mi ne smijemo jednostavno davati na van. Ono što mi pokušavamo je da smo tu kao nekakvi medijatori između obitelji i donatora, pa ako oni imaju poruku da proslijedimo i neki put nam mi molimo kad god su za to roditelji spremni, pošalju kakvu fotografiju, mi naravno onda zamaglimo lica, opet tu moramo čuvati privatnost djetetu, ali bar da pošaljemo nešto, nekakvu povratnu informaciju donatorima da vide da je taj poklon došao u dobre ruke i nasmijane u lice. Dobro, i osjetljivo je to, jer rekli ste tu su i djeca iz sigurnih kuća, znači tako djeca tu koja su sklonjena paziti od nasilnih očeva ili već nekog nasilja u obitelji, znači tu se mora isto voditi računa da se djeca ne izlože opasnosti da opet ne dođu u dodir s nasilnikom, da tako kažemo. Zato smo i mi tu zapravo da mi smo ti koji prenosimo tada poklone dalje ili što već treba, a štitimo privatnost sve djece koliko god možemo. Evo, profesorice, spot je snimljen, pjesma. Evo, moramo spomenuti autor teksta i glazbe, gospodin Pavo Tudik. Odlični, prekrasni stihovi. Divni stihovi, i s Pavom isto dugo surađujem i ti njegovi stihovi zapravo imaju toliku dubinu i djeci su sjeli na prvu odmah, i djeci štićenicima udruge Mali Zmaj i našim iz Zbora Moderato, i baš su s veseljem otpjevali i snimili tu pjesmu. Kako je bilo na snimanju spota? Prekrasno, naporno. Meni je kao organizatoru naporno, ali djeci je bilo prekrasno, što se vidi iz samog spota. Evo, ovdje smo ga čuli, ali možda ćemo ga negdje drugdje imati prilike vidjeti, pa će se vidjeti koliko su djeca međusobno se u tako kratkom vremenu povezala i zaista, evo, insistirali smo na jednakoj trapericama i bijeloj majci, tako da zaista budemo svi isti i da nema raspoznavanja, da jedni budu u haljenicama, a drugi drugačije, i zaista su bili svi isti u tom trenutku. Evo, taj spot bi zapravo trebao na neki način dati do znanja i onima koji ne znaju. Ja ću reći prva da nisam ni ja znala za tu udrugu, jer ima zaista puno udruga i nisu sve toliko ni poznate javnosti, niti o njima znamo. Znamo da uvijek rade odgovoran posao, da rade zaista sa djecom i da im treba tu pomoći, ali da se čuje za udrugu Mali Zmaj, pa i za slične udruge, vjerujem da ćete se složiti oboje, koji pomažu i u koje se svi mi možemo uključiti. Što su sad sljedeći planovi, profesorice? Sad ima planova, nećemo planove još otkrivati, ima stvarno puno planova, ali uvijek je u cilju zapravo da naša djeca, školska djeca, imaju koliko god, htjela sam zapravo reći, koliko god djeca iz udruge Mali Zmaj i udruga Mali Zmaj, zbog njih je to snimano i zbog benefita te djece, i naša djeca imaju silni benefit sa ovim snimanjem spota, jer i jednima i drugima je jednako važno pokazati poštovanje. Znači da naša djeca iz Zbora Moderato pokažu poštovanje prema djeci iz udruge Mali Zmaj, jer oni kao djeca ne mogu financijski naravno pomoći, to mogu odrasli, ali oni kao djeca mogu poslati jaku poruku koja mislim da je možda u ovom trenutku djeci iz udruge Mali Zmaj i važnija. Da ih poštuju, da ih cijene i da ih ne gledaju kao nekoga ko je manje vrijedan. Da, jasno. Mislim da i evo, to sam i sa gospođom Rusner kad smo razgovarale, a inače svi o tome pričamo, o tim crnim, tužnim temama koje se događaju oko nas, da sad ne spominjemo slučajeve drastične u Beogradskoj osnovnoj školi, ali evo imamo i, vi ste profesorica u osnovnoj školi, sigurno imate svaki dan
neki problemčić gdje se treba rješavati, gdje treba ukazati djetetu da se Istina. ponaša drugačije. Znači, ipak je to dosta raširena pojava i kod nas. Raširena pojava, naravno, to su nekakve sitne situacije, međutim, uvijek insistiramo na tom poštovanju, na poštovanju različitosti, poštovanju i veličanju sličnosti i zapravo poanta je da oni su svaki za sebe individua i da se međusobno poštuju. I da se pomažu koliko god si mogu pomoći. Gospodine Hamunajec, evo što se tiče daljnjih aktivnosti same udruge, što nam možete još reći, koji su tu planovi? Što je zapravo sad pred vama? Zapravo već pripreme za iduću školsku godinu i ljetovanje paralelno. Sad u prvom planu apsolutno prioritet su more. Našli smo puno donatora koji su omogućili da sva djeca imaju i neke potrepštine za more, ali da su i pokriveni troškovi za smještaj i za put. Da čujemo, evo. Početkom srpnja i zapravo do kraja srpnja 4 su grupe, 2 grupe idu u Veli Lošinja, 2 će grupe ići na Fratarske otoke i evo veselimo se što ćemo i mi putovati sa njima i mi se usput zabaviti, makar će nama biti i radno, ali bit će i veselo vidjeti svu tu djecu. I da, kao što ste rekli, počinje školska godina, istina na jesen, ali mi do tad trebamo se opskrbiti sa svim novim torbama, opremom za tjelesni, pernicama i ostalim školskim priborom. To treba sve sortirati, paziti da dođe na vrijeme do obitelji, do djece i to je sad ono što je u prioritetu. A na jesen... Jel uspijete skupiti sve to što je potrebno za školu? Da li ko nas sluša, da li misli da još može se uključiti, na koji način da potraži web stranicu Udruge Mali Zmaj? Tamo vjerojatno ima upute. Tako je, najbolje provjeriti našu Facebook stranicu ili web stranicu i tamo vidjeti načine na koji se može pomoći. Srećom pa ponavljam, uvijek nas iznenadi koliko vidimo zapravo kakav je odaziv, koliko je ljudi spremno pomoći djeci da stanu na svoje noge i ono kao što pjesma govori, da rašire ta svoja krila. Da, evo, kaže pjesma, poletimo visoko, raširimo krila, bez njih smo samo zmajčeki od papira, kad stvarno silno želiš da let taj uvis traje, s dobrim vjetrom u leđa, samo nebo granica je. Krasni stihovi, evo, profesorice, za kraj emisije, što nam još možete poručiti? I o zboru Moderato, a i o vašoj suradnji sa dječicom iz Udruge Mali Zmaj. Evo, moja suradnja s dječicom iz Udruge Mali Zmaj nije gotova. Naša suradnja nije gotova. Evo, ja imam sreće da sam u školi gdje stvarno svi podržavaju ovaj projekt koji smo pokrenuli i pogotovo i ravnateljica koja je apsolutno stala uz nas i evo, dogovorili smo da će od našeg božićne prodaje pola iznosa ići u Udruzi Mali Zmaj. Mislim da će im to biti nekakva pomoć, vjetar u leđa, što kaže pjesma. A evo, na ovaj način smo htjeli zapravo da se i pročuje za Udrugu Mali Zmaj, da svi zajedno pomognemo djeci i onda slijedi traženje novih udruga i pomaganje novim udrugama, ali evo, kažem opet, benefit naše djece je u tome da su iskusili nešto i mislim da ih se jako dojmilo sve skupa i da će i u budućnosti gledati kako pomoći i djeci i kao odrasli ljudi ljudima. Da, lijepo iskustvo koje sigurno uvijek ima i kod djece neke njihove, da tako kažemo, uvijek oni to shvate na onaj pravi dječji način. U to ne treba uopće sumnjati. Gospodine Hamunajec, evo iz Udruge Mali Zmaj, koja je poruka za kraj naše emisije? Drago mi je da ste mogli doći i predstaviti nam malo svoje aktivnosti i da vas podržimo koliko možemo i mi. Hvala vam na gostovanju. Pa evo, ja ću se samo za kraj zahvaliti profesorici Ani Rusi, svima koji su sudjelovali u spotu. Posebno smo ponosni na svu djecu koja su sudjelovala, dali su sve od sebe, bilo je vruće taj dan, izdržali su, napravili su super spot. Ona poruka, mislim da je važno što smo spominjali da i sama pjesma govori, da trebamo poštivati jedne druge bez obzira na naše porijeklo, koliko naše obitelji imaju ili nemaju i prije svega bih htio naglasiti da djeca dolaze u ovaj svijet onako kako ih roditelji pripreme, odnosno mi odrasli, i da je i na nama odraslima da se više potrudimo i da im pokažemo put. Krasne riječi za sam kraj emisije. Hvala vam puno još jednom na sudjelovanju u dnevnom ritmu Hrvatskog radija. Hvala vama. Dnevni ritam.